Nedeli se. Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u večernje vijesti Zagrebačke televizije. Zagrebačka policija traži vašu pomoć. Stariji muškarac uhvaćen je u kaznenom dijelu u kojem je oštećeno dijete. Sve informacije građani mogu dojaviti anonimno. Nenad Stazić, saborski zastupnik Socijaldemokratske partije, teško je uvrijedio hrvatske branitelje, upitavši se na svom Facebook profilu trebaju li branitelji imati prednost pri odlasku u Irsku. Pitali smo naše sugrađane što misle o takvom govoru mržnje jednog saborskog zastupnika. Iako svi kažu da nam je budućnost siva, jer nezaposlenost mladih rapidno raste, kao što rapidno raste broj onih koji napuštaju zemlju, tračak nade nudi Ambidexter klub. Pogledajmo sada i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. I stigli smo do kraja još jednih vijesti. Slijedi Zoom Zagreb, stoga ostanite uz Z1 televiziju. Doviđenja. Dobar dan, poštovani gledatelji, cijenjene gledateljice. Dobrodošli u Zagrebačke vijesti. Zagrebačka policija traži vašu pomoć. Stariji muškarac uhvaćen je u kaznenom dijelu u kojem je oštećeno dijete. Sve informacije građani mogu dojaviti anonimno. Jeste li vidjeli ovog čovjeka? Zagrebačka policija protiv njega provodi kriminalističku istragu zbog oštećenja djeteta. Radi se o muškarcu starosti oko 50 godina, visine oko 165-170 cm, jače tjelesne građe, crne kratke kose i proside brade. Nosio je dioptrijske naočale, plavu majicu kratkih rukava te je imao crnu torbicu. Policija moli građane koji imaju bilo kakvu informaciju o muškarcu s fotografije da o tome obavijeste najbližu policijsku postaju. Jave se na broj telefona 192 ili mailom na adresu zagrebačka@policija.hr. Denis Hrestak jedan je od 5 kandidata za predsjednika zagrebačkog SDP-a i to onaj najizgledniji za preuzimanje najvećeg ogranka te stranke u zemlji, kažu upućeni u unutarstranačke SDP-ove poslove. Radi se o privatnom poduzetniku s 20 godina staža u stranci, diplomiranom inženjeru elektrotehnike, oženjenom ocu dvoje djece, koji zagrebačkom SDP-u želi vratiti nekadašnju slavu. Najbolje da pogledamo što nam je Denis Hrestak sve rekao. Iako će mnogi reći da je SDP u Zagrebu neprepoznatljiv, osobito sada kada već punih godinu i pol dana nemaju pravog predsjednika već vršitelja te dužnosti, Hrestak smatra da stanje nije tako loše, no svakako ga planira popraviti. Nisu se uspjeli nametnuti naši gradski zastupnici. Ono što ja nudim je definitivno veća aktivnost i u klubu zastupnika, znači i u direktnom kontaktu sa građanima, jer nije sve što se događa samo u gradskoj skupštini. A zašto misli da je baš on najbolji kandidat za preuzimanje najveće SDP-ove organizacije u zemlji?
zato što ja jedini od svih kandidata mogu ponuditi mir i harmoniju unutar SDP-a, zaustaviti ove svađe, zaustaviti podjele koje su nas u principu i koštale rejtinga, odnosno koštale su nas izbornog rezultata na proteklim lokalnim izborima. A kad smo već kod lokalnih izbora, nada se da će do novih doći prije isteka mandata aktualnih gradskih vlastodržaca, a tada će se, kaže, pokazati prava snaga zagrebačkog SDP-a. Pa gledajte, ja mislim da su građani svjesni i da su svakim danom sve više svjesni da ovakav sustav, ovakav način upravljanja gradom ne može potrajati, da se tu nešto mora podhitno mijenjati. I nema drugog načina, dakle, mi smo legalisti na izborima i mislim da ćemo to tako i uspjeti riješiti. O Davoru Bernardiću sve najbolje, no njegov kandidat nije, ističe Hrestak, mada je tako etiketiran. Pa gledajte, upravo to etiketiranje, dakle, je nastavak politike podjela. Znači, ja sam nečiji, onaj drugi je nečiji drugi, mi smo protiv ovih, mi ili oni. Ja jednostavno u takvim podjelama ne želim sudjelovati i kažem, moj osnovni cilj i glavni cilj u zagrebačkom SDP-u je ujediniti SDP i ponovo učiniti da svi budemo kolege i drugovi. Godinu i pol dana zagrebački SDP nema predsjednika, otkako je Davor Bernardić preuzeo glavno kormilo stranke. Iako im ni za njegova upravljanja gradskom organizacijom nisu cvjetale ruže, stanje se samo dodatno pogoršalo. Tko će preuzeti SDP Zagreb? Aleksandra Kolarić, Gordan Maras, Alen Čičak ili Denis Hrestak? Vidjet ćemo sredinom lipnja, a tek tada počinje prava borba za izlazak SDP-a iz sjene puno manjih stranaka. Nenad Stazić, saborski zastupnik Socijaldemokratske partije, teško je uvrijedio hrvatske branitelje. Upitaši se na svom Facebook profilu trebaju li branitelji imati prednost pri odlasku u Irsku. Kasnije još dodao i da u svibnju 1945. posao nije temeljito obavljen. Zbog brojnih negativnih komentara status je obrisao, no Stazić za njega neće odgovarati. Nije dobio čak ni usmenu opomenu stranačkog predsjednika. Kritizirao ga je jedino Arsen Bauk. Pitali smo naše sugrađane što misle o takvom govoru mržnje jednog saborskog zastupnika te o činjenici da je izostala medijska i ina hajka koja je uobičajena kada nešto neprimjereno kaže političar suprotnog političkog pola. Mislim koji je većina Hrvata. Nadmete da mu nije mjesto u Saboru uopće, a kamo da bude, ne znam šta. Ja bih ga izbacio, bih ga i sam. Šta mislite da SDP treba napraviti? Treba li se ograditi od te njegove izjave ili ne napraviti? Treba se ograditi. Treba. Obavezno se ograditi. To mu nije... On širi govor mržnje. Da. Šta kažete? Gotovo. Širi govor mržnje. I priča da to rade Hrvati, a radi zapravo oni slični. Fuj, nemoj me, fuj! Već imaju puno godina, oni ne idu nigdje više. Oni ostaju u Hrvatskoj. Pa koliko je godina prošlo od rata za Boga miloga, još bi bili koji oni partizani. Hvala. Nisam to čitao, ali Stažić govori svakojake gluposti, tako da nije čudno. Šta mislite, treba li se SDP od te njegove izjave ograditi ili poduzeti neke druge mjere? Ma SDP kao i ostale stranke se trebaju ovoga kompletno odjaviti, ne samo Staziću. To sve skupa nema smisla još. Hvala vam puno. Molim. Oni trebaju imati prednost svakako, apsolutno. Apsolutno. Za zapošljavanje. Branitelj treba ima, a ne Stazić. A mislim da je to glupost. Mislite li da se SDP... Politika ta naša je nikakva. Šta mislite o njegovoj izjavi? Propaštava već od kad je Hrvatska samostalna. A što mislite konkretno o njegovoj izjavi? Ne znam. Ne, nisam to slušao. Ali sva politika je ispod svake kritike. To bi se uvrijedili. Ne vidim razloga, zašto? Procesija Majke Božje od Kamenitih vrata povodom rođendana našeg grada, Dana grada Zagreba, ove će se godine održati dan ranije, u srijedu, jer se poklapa s blagdanom Tijelova. Više o tradicionalnom događanju koje spaja rođendan Zagreba i svetkovinu Zagrebačke zaštitnice, reći će nam Borna Puškarić, pročelnik tiskovnog ureda Zagrebačke nadbiskupije. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala lijepa. Prije nego što krenemo na ovu temu, moram vas za početak pitati što vi mislite o izjavi, odnosno o statusu gospodina Nenada Stazića koje smo vidjeli malo prije. Ma, rekao bih da je izjava u najmanju ruku neprimjerena i ne pridonosi sigurno poštivanju svake žrtve, svake ljudske žrtve koja
koja je neprocjenjiva, tako da takve izjave, pogotovo kad dolaze od ljudi koji imaju tako odgovorne pozicije u našoj domovini, mislim da su neprimjerene. Hvala na tom komentaru. Sada najavili smo procesiju Majke Božje od Kamenitih vrata. Ove će se godine održati dan ranije. Možete li nam pojasniti zašto? Točno, ove godine svetkovina Tijelova pada na 31. svibnja i onda u liturgijskom kalendaru ima prednost od našeg blagdana Gospe od Kamenitih vrata, zaštitnice grada Zagreba, pa smo onda sukladno tome trebali svetkovinu Majke Božje od Kamenitih vrata pomaknuti dan ranije, tako da će središnja proslava biti sutra, 30. svibnja. Što nas sve očekuje na procesiji, kada ona počinje? Pa već večera zapravo nekako uoči samog same svetkovine, već polako naši sugrađani dolaze na Kamenita vrata i pale svijeće, mole se. Sutra jutro kreće prva sveta misa, to je ona čuvena sveta misa koja se slavi jutro 7 sati na samom oltaru Gospe od Kamenitih vrata. Inače se tamo redovito ne služe mise, nego samo jednom godišnje na sam blagdan Gospe od Kamenitih vrata, dakle ujutro u 7 sati. Tu svetu misu tradicionalno predvode oci Franjevci iz samostana na Kaptolu. A onda kroz dan je evo različita molitva, privatna molitva, pobožnost vjernika evo koji na taj dan kao i sve one druge dane kroz godinu dolaze kod Gospe i naše zaštitnice i utječu sa svojom molitvom. Središnja proslava je na večeru u 19 sati u Zagrebačkoj katedrali, u Stepinčevoj katedrali. Svetu misu predvodi kardinal Angelo Bagnasco, nadbiskup Dženove. A nakon te svečane euharistije slijedi ona tradicionalna procesija od katedrale pa do Kamenitih vrata. Zašto slavimo Majku Božju od Kamenitih vrata, zaštitnicu, zašto ju smatramo zaštitnicom našeg Zagreba? Pa sve od onog povijesnog događaja 1731. godine kada je zapravo nakon onog velikog požara, naš grad imao mnogih požara kroz svoju povijest, ali taj požar je bio naročito veliki, ali dogodilo se jedan čudesni trenutak. Dakle, građani su pronašli u jednom izgorenom prostoru sačuvanu sliku Majke Božje od Kamenitih vrata, evo Gospinu sliku koja se nekako čudesno sačuvala od ralji vatrne stihije i od onda evo građani su joj na poseban način dolazili i utjecali joj se u svoje različite nakane. A naročito je važno napomenuti da se taj požar zapravo zaustavio upravo na tom dijelu gdje je bio jedan od ulaza u ondašnji gradec. Tako da vatra nije prešla na drugi dio grada, ondašnji Kaptol. Tako da to je shvaćen kao jedan čudesni trenutak. Pa onda u tom smislu je taj lik Majke Božje dobio taj titul Gospe zaštitnice grada Zagreba, Gospe od Kamenitih vrata. Evo, i simbolično mi se čini nekako da se to i povezuje. Gospa koja je naša zaštitnica za nas vjernike, katolike, ali ne samo katolike, tu bih i povezao i s našim i sa kršćanima, na primjer pravoslavcima, koji također imaju veliku pobožnost u danu Bogorodici i Djevici. Evo, tu bih rekao da je Gospa, Majka Božja, je zaštitnica grada Zagreba od onda pa sve do danas i mnogi joj se utječu. Dovoljno otići vidjeti one različite pločice na kojima su napisani molitve, zahvale za pojedina uslišanja. Već ste spomenuli, onda od četvrtak imamo blagdan Tijelova. Zašto slavimo blagdan Tijelova i kako ga obilježiti? A blagdan Tijelova je također za nas katolike izuzetno važan blagdan. On je u našoj domovini neradni dan, kao što znademo. Tu možemo i zahvaliti evo, tom kršćanskom katoličkom utjecaju, identitetu našega naroda koji se onda ne samo u Hrvatskoj, ali i drugdje vidi i općenito u društvenom uređenju. Blagdan Tijelova je izuzetno važan jer mi katolici živimo sakramentalni život. Naša vjera je sakramentalno, rekao bih, uređena. Dakle, mi vjerujemo u Isusa, u stvarnu prisutnost, u svetoj misiji, u svetoj euharistiji. Mi idemo na svetu misu iz razloga što vjerujemo da je Krist doista tamo prisutan u svojem tijelu, u svojoj krvi, duši, božanstvu. Onda jednom godišnje posebno ističemo važnost Kristove prisutnosti u sakramentu euharistije i na Tijelovo, dakle Tijelovo, Kristovo tijelo. Evo, na poseban način kroz euharistiju i kroz tijelovske procesije isto izražavamo tu svoju euharistijsku pobožnost i vjeru.
Evo, za kraj ću vas zamoliti da još jednom pozovete naše gledatelje, sugrađane na sutrašnju procesiju Majke Božje od Kamenitih vrata. Vrlo rado. Evo, doista pozivam sve naše sugrađane da prije svega da sutra pronađu koji trenutak vremena, možda ako na večer ne stignu, evo, zbog onih drugih obaveza, ali kroz dan svakako da navrate do Kamenitih vrata, možda iako imaju neki svoj, mogu reći tako, trenutačni osjećaj vjera koja se traži. Nek zapale svijeću, nek se pomole na različite svoje nakane, nek se sjete možda svojih pokojnih, ali onda svi oni koji su u mogućnosti neka se navečer uključe u središnju proslavu u našoj Stepinčevoj katedrali u 19 sati i nakon toga nek se priključe toj prekrasnoj procesiji ulicama našeg grada, koja je prekrasna, znakovita i koja pokazuje evo tu neraskidivu povezanost naše katoličke vjere i našeg glavnog grada. Hvala vam na dolasku u naše vijesti. Hvala vam. Više od 70.000 ljudi u 145 gradova na 3 kontinenta. I da, riječ je o braniteljskoj predstavi Bitka za Vukovar. Kako smo branili grad i Hrvatsku, koja sažima knjige poznatih branitelja Damira Markuša i Damira Plavšića. Počelo je sa snimkama Hovčare. Nosili su među ostalim lampione. A na kraju su svi, tako i ministar Damir Krstičević, kao i savjetnik predsjednice Kolinda Grabar-Kitarović, Ante Deur, zapalili svijeću u ceremoniji širenja vukovarskog svjetla. Predstava se temelji na iskustvima, odnosno sjećanjima dvojice autora, dvojice Damira, koje su saželi u dvijema knjigama. Plavšića, Ne plaći moj dobri anđele, i Markuša, 58 HOS u obrani Vukovara. Ja moram priznati, u sebi sam očekivao uspjeh, jer je moja knjiga je prva knjiga o HOS-u i Vukovar. Dakle, to su dvije još uvijek priče, teme koje itekako zanima hrvatski narod. Jel? Ja sam znao da će to biti dobro, a da će biti ovako dobro, to nisam očekivao. A očekivao nije nitko više od 90.000 ljudi u 150 gradova na 3 kontinenta. Glumci na daskama, filmski isječci, čitanje knjige, brojne interakcije s publikom. Riječ je do sad najkvalitetnije i najsloženijoj braniteljskoj predstavi. Ponosan sam jer su nekako na tragu te 91. ta dva čovjeka, ne mogu sad više reći dečka, ali ta dva čovjeka uspjela onako poput 91. sa jednom improvizacijom, sa nedostatnim materijalnim sredstvima, bez dovoljno nekakvog preznanja škole o pisanju knjiga ili o kreiranju dramskog nekakvog spektakla kakvog ćemo vidjeti danas, uspjeli doista napraviti jedan ogroman posao. No jesu li posao obavili brojni ministri, odnosno ministrice obrazovanja? Obrambenom domovinskom ratu u školi, kako učite? Pa učili smo o našoj vojsci, o našim braniteljima, da su nas branili ili spasili od... Što si ti naučio o domovinskom ratu u školi? Pa, za sada ništa. Za sada ništa? Što mi zašto to tako? Sustav. Koliko ovakvih predstava je bilo u osnovnoj ili srednjoj školi dok si ti pohađao osnovnu ili srednju školu? Niti jedna. Što mi zašto je to tako? Pa mislim da je problem sustava najviše. Kaj to znači problem sustava? Daj malo to elaboriraj. Pa mislim da u našim školama nije još dovoljno prepoznat domovinski rat. I tako svako koga smo pitali. Znaju naime da smo pobijedili u ratu tamo nekog srpskog agresora, a nismo se ne sudali pitati za neke važnije datume. A datuma ove predstave će još biti, kažu organizatori, i u Zagrebu, Hrvatskoj, Europi i diljem svijeta, obzirom očekivano popularna kod dijaspore. Vozite se u svom limenom ljubimcu, strašno vam se žuri, na zebri pred vama pješak pokušava prijeći cestu. Kako ćete se ponijeti? Hoćete li stati ili jednostavno produžiti i praviti se da ga niste vidjeli? Ukoliko ste ga uopće vidjeli. Ljubaznost u prometu znači i sigurnije promet. A to najbolje znaju protagonisti našeg sljedećeg priloga. Prošle su godine hrvatske ceste uzele 300 života, što predstavlja povećanje od 6,6% u odnosu na 2016. Priličan broj stradalih činili su i pješaci, koji su u prometu uvijek slabija strana. Policijska uprava Zagrebačka sa suradnicima je stoga po 22. put provela akciju Dan ljubaznosti u prometu. Na šta misliš o vozačima u gradu Zagrebu? Pa osjećam se nesigurno jer
neki dan sam i sudjelovao, to jest vidio sam nesreću dok se dogodila. I... A čujte, ili se žure ili uopće nisu navikli stajati tako. Ovako, zagrebačkim vozačima razmišljaju učenici škole za cestovni promet. Njih 50-ak danas je na 20 gradskih lokacija bilježilo tko na pješačkim prijelazima propušta, a tko ne propušta pješake. Cilj, odnosno ideja ove preventivne akcije je zapravo poticanje tolerantnih odnosa između vozača i pješaka, odnosno želimo potaknuti vozače na odgovorno ponašanje prema pješacima u prometu, pješacima kao najugroženijoj skupini sudionika u prometu. A statistike kažu da su u odnosu na prošlu godinu zagrebački vozači postali nešto neljubazniji. Naime, od 13.500 evidentiranih, njih tek nešto više od 8.000 propustilo je pješake, što u odnosu na 2016. predstavlja 10% pogoršanje. Konkretno šta učenici iza nas sada rade? Učenici u predviđene obrazce bilježe savjesne i nesavjesne vozače. Savjesne vozače bilježe registarske oznake savjesnih vozača. Na svih 20 lokacija u širem središtu grada Zagreba. Oni će kasnije biti uneseni u računalo, a slučajnim će odabirom njih 10 biti i prigodno nagrađeno 14. lipnja. Profesor je birao učenike, 60 učenika iz škole od 3. razreda i onda smo išli. Kako se osjećaš ovdje, danas kontroliraš promet zapravo tu na Kennedy? Kako da radim nešto korisno. Za sigurnost prometa i vozača i pješaka. I evo, po tvom mišljenju za sad ne radite dugo, ali kako su vozači? Pa puno ih nestaje i to je problem. Kako se ti osjećaš dok si pješak u prometu u gradu Zagrebu? Loše. Uglavnom niko nestaje na pješačkom. Pa ako ste se prepoznali kao jedan od takvih vozača, nagradu vjerojatno nećete dobiti, ali puno je važnije da ste faktor nesigurnosti u prometu i opasni za svoje sugrađane. Stoga zapamtite, ljubaznost u prometu znači sigurnost u istome. Iako svi kažu da nam je budućnost siva jer nezaposlenost mladih rapidno raste, kao što rapidno raste broj onih koji napuštaju zemlju, tračak nade nudi Ambidexter klub koji je pokrenuo projekt Korak dalje. Cilj projekta je pomoći mladima pri zapošljavanju. Iz školskih klupa ravno na tržište rada. Bačeni u nepoznato, mladi se teško snalaze. Kad se svako od nas sjeti tog nekog razdoblja završetka srednje škole i uvijek se pitamo ono jesmo li izabrali dobro i tražimo nekakvu motivaciju za prvo zapošljavanje i more nas neki strahovi, odgovornosti, hoćemo li znati, nećemo li znati, kako se predstaviti poslodavcima, kako izraditi svoj životopis. Projekt Korak dalje provodi se već četvrtu godinu, a namijenjen je mladima u dobi od 15. do 24. godine da usvoje potrebna znanja i vještine koje će im pomoći pri zapošljavanju. Najugroženija skupina su mladi koji nisu završili ni osnovnu školu ili srednju školu, jer dakle ipak je važan taj nekakav dokument koji nam jamči da smo se eto školovali za nešto. To su u drugom dijelu i socijalno isključeni mladi koji su i siromašni. Važnu ulogu u ovom projektu imaju volonteri mentori koji su desna ruka mladima. Izlaska na tržište, ne zna što se treba reći, kako se treba obući, šta treba napisati i sjećam se tog straha, ali isto tako se sjećam ljudi koji su meni pomogli u toj situaciji i mislim da je jako važno da osim stručnih osoba budu i ovako neutralnije osobe. Dok je ovih hvale vrijednih projekata, budućnost nam definitivno neće biti siva. A svi oni koji žele biti dio ove priče još uvijek stignu, ili kao volonteri mentori ili kao korisnici. Da se prijateljstvo između gradova ne jača samo posjetama gradonačelnika pokazao je još jedan primjer. Naime, učenici gimnazije iz Manjica stigli su u Hrvatsku kod svojih prijatelja iz Pravoslavne gimnazije u Zagrebu. Nakon dva odlaska u Manjic, gosti su stigli u Hrvatsku. Oni su već nekoliko dana kod nas. U tokom tih nekoliko dana mi smo imali ispraćaj naše 10. generacije maturanata, tako da su nam oni bili ovako gosti koji su uveličali taj naš događaj. Jučer smo ih, vodimo ih po gradu Zagrebu, naravno, pokazujemo im sve vezano za naš grad, ali ne samo za grad Zagreb, već i za cijelu Hrvatsku, mogao bih reći. Jučer smo bili na Plitvicama, u petak smo ih vodili u Dalmaciju, bili u manastiru Krka, na taj način smo htjeli da im malo pokažemo tradiciju i pravoslavlja na ovim prostorima.
No prije svog povratka u Mainz posjetili su gradonačelnika Bandića kako bi se još više povezala ta dva grada prijatelja. Svjedočimo to jednoj suradnji koja je poželjna, koju jako potičemo, i gradonačelnik je to i naglasio, da je iznimno važno da se zagrebačke i osnovne i srednje škole, a naročito srednje, povezuju sa školama iz drugih država, da zajedno apliciraju i realiziraju projekte koje mogu osmisliti i koji se mogu finansirati sredstvima Europske unije, ali isto tako da se razmjenjuju iskustva, stječu nova znanja. Da ne bi ostalo samo na putovanjima, Zagrebačka pravoslavna gimnazija i gimnazija iz Mainza planiraju sudjelovanje u mnogim europskim projektima, a jedan od tih je i Erasmus projekt, kojeg planiraju realizirati uskoro. Nakon dvije utakmice finala košarkaškog doigravanja za prvaka Hrvatske, sve je na početku. Cibona je iznenadila Cedevitu u Domu sportova, a onda su košarkaši Jure Zdovca Vukovima uzvratili u Draženovom domu. U finalu je sada 1-1, a tko prvi dođe do tri pobjede postaće prvak države. Ante Nazor dobro je raspoložen, kako ne bi i bio kada je njegova Cibona ravnopravna jakoj Cedeviti u finalu doigravanja za prvaka Hrvatske. Treba i zaboraviti obje utakmice, gledati naprijed i tražiti svoju šansu. Kako rekao, sve u 100 metara, nema tu nekih ni teških gostovanja, nema tu vrućih terena, nego je čisto stvar mentalne čvrstoće, koncentracije. Važno je, napominje trener Vukova, sačuvati energetske rezerve, da se ne misli o umoru, pa da se i živci sačuvaju. Jer može doći utakmica i serija u neki rat živaca, a tu onda pobjeđuju mentalno jači. To moramo shvatiti. Dva važna košarkaša kod obje momčadi upitna su za nastup u trećoj utakmici. Tomas kod Cibone i Čeri kod Cedevite. Na pitanje tko više znači za svoju momčad, Nazor odgovara. Ja mislim da vrijedi više Tomas za Cibonu. Inače, Čeri je upitan jer se ozlijedio nakon pada i duela s Bošnjakom. On je pošao polaganje kod zakusavanja, ja sam pošao na bananu. Sad, ja sam osjećao sa loptu dira, sad vjerojatno bilo kontakta i tijelom i to. I mislim da je stvarno nezgodno pao i želim da se što prije oporavi, jer stvarno sve je se dogodilo tako slučajno, sve bilo, mislim, ispričao sam mu se kasnije i sve, ali nije bilo nikakve namjere. A o trećoj utakmici i šansama u njoj košarkaš Cibone kaže. Tek je početak serije, oni su vratili taj naš break. Čeka nas jedna teška utakmica, mislim, finale, i tu je sve otvoreno i dalje. Mi moramo odigrati na pragu određenog dijela prve utakmice, gdje je lopta stvarno dobro išla u napadu i dolazili smo do otvorenih prilika, što nam je falilo u drugoj utakmici. Sve je u 100 metara ovdje, i gostujući, domaći teren, tako je, toliko je blizu sve to, i igrači se toliko poznaju i toliko nepoznanca nema, tako da je i tu sve otvoreno. Treća utakmica gradskih suparnika igra se u četvrtak od 20 sati u Domu sportova. Što su naše kamere još zabilježile, pogledajte u nastavku jer slijedi naša stalna rubrika Zagreb danas.
Do kraja dana djelomično sunčano i sparno, ali će postojati mogućnost za lokalni pljusak s grmljavinom. Vjetar uglavnom slab istočni. Najviša dnevna temperatura od 27 do 30, u slučaju pljuska osvježenje. Idemo vidjeti kako nas vrijeme očekuje sutra. Sutra će u Zagrebu biti pretežno ili djelomično sunčano, a u drugom dijelu dana su mogući lokalni pljuskovi s grmljavinom, vjetar slab istočni, jutarnja temperatura zraka od 16 do 20, a najviša dnevna od 27 do visokih 30 Celzijevih stupnjeva. I stigli smo do kraja još jednih vijesti. Ostanite s nama. Zoom Zagreb je u 21.30, a večernje vijesti u 21.10. Doviđenja.